muzeja grada Koprivnice pred jednim za Koprivnicu epohalnim projektom. On ima danas popularni naziv muzejski kvart, ali on saživa u sebi nešto što će promijeniti doista pejsaž ovog grada, duhovni kulturni pejsaž grada. Utoliko ste nam svi dobro došli na različitim područjima, uključite se u rad, da kažem, uključite se u neke inicijative koje ćemo ovih dana ili ovih godina imati. Nadam se da će to imati pozitivni odjeki na oba dvije strane. Nećemo dakle dugo, ja bih sad zamolio doktora Marija Tomišu da nešto kaže ispred sveučilišta i onda na zadnje zamolio našu gradonačelnicu gospođu Veritu Saborec da i službeno otvori. Hvala. Ja bih se prvo htio zahvaliti svima vama što ste došli pogledati što to profesori sa sveučilišta Sjever imaju za pokazati. Nakon toga htio bih se svakako zahvaliti gospodinu Špoljaru što nam je pružio gostoprimstvo u ovako respektabilnoj galeriji i ideja je bila upravo to što je i gospodin Špoljar malo prije rekao, da se sveučilište izađe u grad, da se što više integrira i sa gospodarstvom i sa kulturnim i svim drugim institucijama ovoga grada, jer je to prirodno i jer je to naprosto nužno. 11 autora s odjela za medijski dizajn sveučilišta Sjever, 11 različitih priča, 11 različitih umjetničkih pravaca i poetika. U startu smo se bojali da bi to moglo biti heterogeno, ali kad smo ovo sve postavili, na kraju smo ipak ostali zadovoljni i to je upravo ono što smo htjeli. Da i naši studenti, a i svi građani ovog grada i ove regije vide što to naši studenti mogu od svojih nastavnika dobiti. Znači od slikarstva, fotografije, grafičkog dizajna, web dizajna, animacije, scenografije, 3D animacije, video igara i da nešto ne zaboravimo. Znači mislim da je to upravo najveće bogatstvo ove izložbe, da svi mi možemo zajedno vidjeti što se sve događa na sveučilištu Sjever. Još jedanput hvala Muzeju grada Koprivnice i Galeriji Koprivnice na gostoprimstvu i siguran sam, to jest nadam se da ovo nije zadnja izložba, nego je ovo samo prva u nizu izložba koje ćemo sljedećih godina napraviti, a nadam se da ćemo u sljedećim prilikama u sve ovo uključiti i naši studenti. Hvala. Dobar dan, lijepi pozdrav svima. Ja ne znam, neću se ostati na kraju, vjerojatno mi sveći da ne budem imala što reći. Prevarili su se, dakle, ja ni u jednom trenutku nisam uopće sumnjala da bilo što sveučilište Sjever radi, da neće uspjeti. Mi smo to ovih dana, ovih godina, ovih mjeseci dokazali, dakle, uspjeli smo. Ne samo da smo postali sveučilišni grad, nego evo uspjeli smo i u ovakvim kulturnim manifestacijama. Ono što smo svi očekivali dok smo krenuli sa sveučilištem Sjever, da ćemo dobiti samo studente. Naravna stvar, na ovo smo zaboravili, da smo mi u stvari dobili umjetnike koji su nam u svakom trenutku dobrodošli u naš grad, koji su evo pokazali da znaju što rade, da znaju kako se to radi. Ja uistinu neću i nemam hrabrosti pričati o umjetnosti pred eminentnim stručnjacima i autorima ovih dijela, ali imam potrebu se jednostavno sa par riječi obratiti o kolegama, odnosno o samim autorima tih dijela. Dakle, ja vam zahvaljujem najprije što ste jednostavno Koprivnicu prihvatili kao svoj grad. Vi ne samo da dolazite u Koprivnicu, vi živite u Koprivnici. Ja osobno znam da ima onih koji samo doma odlaze spavati, da su tu od jutra do večera, dakle, samo odlaze doma noćni. Hvala vam lijepo, dragi profesori, na tome što ste Koprivnicu uzeli kao svoj grad. Ja se nadam da ovo nije prvo, ali posljednje ovako druženje i eto ovom prigodom proglašavam izložbu otvorenu. Hvala lijepo.